Eto, lijepo vas pozdravljam. Dobrodošli na Trešnjevački plac. Danas je jedna u nizu od unazad 20 godina HNS na Trešnjevačkom placu dijeli sadnice trešanja, upravo kako bi naše građane malo podsjetio na to da je zelenilo ono u čemu treba uživati, ono što nam je potrebno, i u skladu sa najnovim kretanjima, sa najnovim planovima cijele Europske unije da se ozelene naši gradovi. Veliki projekti su predviđeni, Ministarstvo graditeljstva, prostornog uređenja, državne imovine napravilo je prošle godine cijeli program zelene urbane infrastrukture kako bi se gradovima omogućila sredstva pristupnih i europskih fondova strukturnih za ozelenjavanje površina, za micanje asfalta tamo gdje on nije potreban na parkinzima, kako bi se klimatske promjene ublažile i kako bi se posljedice toga u gradovima ublažile. Primjere imamo svagdje u Europi. Gradovi koji su usporedivi sa nama, glavni gradovi zemalja europskih, su već donijeli svoje planove, već kreću u akcije, već rade na tome da povlače europska sredstva u milijonskim iznosima za ozelenjavanje svojih gradova. Primjerice, grad Milano ima u planu zasaditi do 2040. 3 milijuna novih stabala, 20 novih parkova napraviti. Grad Beč ima plan do 25. godine zasaditi novih 25 tisuća stabala. 100 milijuna eura je predviđeno za sve akcije u gradu Beču kako bi se omogućilo građanima ugodnije podnošenje klimatskih promjena. A naravno, to utječe na zdravlje, to povećava investicije i se štruko koristi. Ono što ja sada postavljam otvoreno pitanje gradskoj upravi, što grad Zagreb planira po tom pitanju napraviti, jer do sada nismo mogli vidjeti niti planove, niti namjere. Dakle, drugi gradovi su već krenuli u te akcije.